Danas je počelo međunarodno obilježavanje tjedna zdravlja muškarca, čiji je cilj podizanje svijesti o zdravlju muškarca. U Mostaru tjedan zdravlja obilježit će članovi Budi muško kluba, koji djeluju u sklopu organizacije Snaga mladih. Pripremili su niz akcija kojima će potaknuti muškarce da ozbiljnije razmisle o svome zdravlju. Budi muško klub postoji već nekoliko godina u našem gradu i djeluje u sklopu organizacije Snaga mladih, odnosno Youth Power. Cilj kluba je educiranje srednjoškolaca o aktivizmu i angažovanje istih na promovisanju životnih vrijednosti. Brojnim aktivnostima članovi kluba ove godine obilježavaju sedmicu zdravlja muškarca. Akcija će se sastojati od toga da će članovi Budi muškog kluba, djevojke i mladići, sutra prohodati gradom. Planirali smo vjerovatno uzeti neka bicikla rentati, pa zatim će on biti na biciklima. Imat će zakačene neke velike poruke koje se generalno odnose na zdravlje muškaraca i sugrađanima će dijeliti brošure, letke u kojima je navedeno 10 savjeta kako oni mogu produžiti svoj život za 10 godina. Prema podacima iz Međunarodne zdravstvene organizacije, muškarci ne brinu dovoljno o svom zdravlju i često odgađaju posjete liječniku. Iz udruženja Snaga mladih upozoravaju da je zdravlje muškaraca na istom stepenu važnosti kao i zdravlje žena. Muškarci su na neki način stereotipno naviknuti da oni ne brinu o zdravlju, da je to nešto što dolazi samo po sebi, dok su žene te koje ipak malo više pažnje posvećuju tome. Mi ovom akcijom i generalno Međunarodnim danom zdravlja muškaraca se želi ukazati na to da i muškarci moraju brinuti o svom zdravlju i da ga moraju na neki način, tako kažem, njegovati svoje zdravlje, tako što će ići redovno kod doktora, voditi računa o kolesterolu, baviti se nekim zdravim životnim stilovima u smislu bavljenja sportom i unosa dovoljne količine voća i povrća. U saradnji sa Mostarskim srednjim školama, članovi Budi muško kluba već dugi niz godina zaredom organiziraju edukativne radionice sa učenicima i na taj način ohrabruju iste da im se pridruže. Cilj im je, kako kažu, da izbrišu stereotipnu sliku muškarca današnjice i prikažu ga u drugačijem svjetlu. Da pravi muškarac nije muškarac koji udara djevojku, nego je pravi muškarac onaj koji poštuje djevojku, kupuje joj cvijet, koji brine o svom zdravlju i generalno brine o ravnopravnosti polova. Muškarac prvo treba imati svoj stav, neki trebaju biti emotivni, znači svako ima svoje mišljenje koje se cijeni u ovom klubu, možete reći šta želite, naravno trebate biti kulturni. Muškarac treba na prvo mjesto poštovati ženu i ponašati se kako to doliči. Normalno, muškarac smije zaplakati kako ne bi trebao da udara svoju ženu, curu, kako god već, da bude nježan. I da pravi muškarac naravno može raditi poslove koje žene rade. Budi muško klub pored Bosne i Hercegovine postoji još u Hrvatskoj, Srbiji i na Kosovu. U Mostaru intenzivno nastavljaju sa svojim aktivnostima i pozivaju sve mlade srednjoškolce i muškarce i djevojke da im se pridruže i zajedno učine pozitivnu promjenu za društvo u kojem živimo.